Evo ovdje imamo 4 zadatka, 2 su sa množenjem decimalnih brojeva, a ova posljednja 2 sa dijeljenjem, pa ajde da krenemo od množenja. Što je važno kod množenja decimalnih brojeva? Na primjer u A zadatku mi imamo 0,78 puta 2,1. Mi ćemo to da pomnožimo kao da zareza nema, znači pravit ćemo se da su u pitanju prirodni brojevi i množit ćemo kao da piše 78 puta 21. A onda ćemo da vidimo na kraju gdje se nalazi zarez u rezultatu. Hajde da pomnožimo. Evo ja ću prvo da množim sa dvojkom, naravno mogao bi prvo sa jedinicom, ali je pitanje kako potpisujemo. Da li idemo u desno ili u lijevo. Kažem, množit ću prvo sa dvojkom, pa ćemo onda sa jedinicom. To znači 2 puta 8, 16, 6 pišem, a 1 pamtim. 2 puta 7, 14 i onih 1 je 15. Naravno, mogao bi još 2 puta 0 da pomnožim i da pišem 0, ali je ona bespotrebna, tako da i neću. Hajmo sad na množenje sa jedinicom. Pošto se jedinice nalazi desno od dvojke, ja ću u desno i da potpisujem. To znači smjer potpisivanja je u desno. Kažem jer je jedinica desno od dvojke. 1 puta 8 je 8 i potpisujem u desno. 1 puta 7 je 7 i moglo bi 1 puta 0 je 0, ali nema potrebe. Sabraću. Pa će to biti 8, 7 i 6 je 13, 3 pišem, a 1 pamtim. I 1 i ovih 15 je 16. Sada mi smo dobili kao rezultat 1638, međutim to očigledno nije pravi rezultat, mora biti decimalan broj rezultat. Kako znam gdje zarez ide? Pa pogledamo ovako, ovdje u množenju imamo dva činioca, odnosno faktora. Prvi faktor ima, znači u 0,78 imamo dvije decimale. Evo ja sam ih sada i zaokružio, to su ova sedmica i osmica, znači dvije decimale. A u ovom drugom faktoru, odnosno činiocu, jedna je decimala. Decimala su ove cifre desno od zareza. Sad ako je ovdje dvije decimala i ovdje jedna, ukupno je to onda 3 decimala. To znači 2 plus 1, 3. Kako sad znam kako brojim decimale? Pa brojim iz desne strane. Znači meni trebaju 3 decimale. To znači u rezultatu prva će biti osmica, trojka, šestica, to su te 3 decimale i zarez između 1 i 6. Znači 6, 3, 8 su te 3 decimale koje sam tražio. Hajde pomnožimo i ovaj B primjer, odnosno B ovaj slučaj. Ovdje množimo decimalan broj sa prirodnim brojem 4. Isto množimo kao da su jedan i drugi prirodni brojevi, pa ćemo na kraju opet da vidimo gdje je taj zarez. 4 puta 3 12, 2 pišem, a 1 pamtim, 4 puta 0 je 0 i onih 1 je 1. 4 puta 5 je 20, 0 pišem, a 2 pamtim i 4 puta 1 4 i onih 2 je 6. Sada isto gledam decimale u činiocima. U prvom to su decimale 0 i 3, znači 2. A ova četvorka, pošto je prirodan broj, ona nema decimala. To znači ja u stvari sabiram 2 decimala sa 0 decimala, to je ukupno 2 decimale. I onda bi to bile 2 i 1, znači zarez ide između 0 jedinice, rezultat je 60,12. Ajmo na dijeljenje koje je najteža operacija s decimalnim brojevima i ovdje za početak C zadatak imamo jedan lakši zadatak 0,1 podijeljeno sa 0,4. Šta je nama cilj ovdje u dijeljenju? Pa cilj nam je da od dijeljenja decimalnih brojeva pređemo na dijeljenje prirodnih brojeva. Kako? Opet pogledamo decimala. Znači u dijeljeniku decimala je jedna, to je ova jedinica. A u djeliocu isto jedna decimala, to je ova četvorka. Kako prelazimo na prirodne brojeve? Na taj način da i dijeljenik i djelovac prvo napravimo, da kažem tako, da imaju isti broj decimala. Ovdje ne moramo ništa da pravimo, kažem pod navodnicima pravimo, jer već imaju, po jednu decimalu imaju. I onda kada postignemo to da imaju isti broj decimala, onda samo izostavimo taj zarez. To znači kao da pišu prirodni brojevi 0,1, odnosno jedinica, i 0,4, to znači četvorka. Znači ovdje u stvari meni dijeljenje 1 podijeljeno sa 4. I njegov rezultat će biti kao rezultat ovoga traženog dijeljenja 0,1 podijeljeno sa 0,4. 1 podijeljeno sa 4, znači četvorka u 1 ide 0 puta, znači 0. 0 puta 4 je 0. Oduzmem, to je 1. Sad šta radim? Inače u prirodnim brojevima ja bih stavio ovu zagradu i proglasio za ostatak. Međutim, kod decimalnih brojeva mi možemo uvijek dodavati nule. To znači, kod ovog 0,1 dalje može doći 0, 0, 0, koliko nam treba nula. Tako da ja i ovdje mogu sada spustim nulu,
Ali kad spustim tu nulu, ovaj rezultat dobija zarez, to znači pretvaram rezultat u decimalan broj. Znači, spustio sam tu nepostojeću, da kažem tako, nulu i sada dijelim 10 podijeljeno sa 4, to ide 2 puta. I dalje isto, 2 puta 4 je 8, oduzmem, dvojka ostatak, opet spustim tu nepostojeću nulu i 20 podijeljeno sa 4 je 5, 5 puta 4 20 i sad sam došao do situacije da nema ostatka, odnosno rezultat je 0,25, a to je ujedno i rezultat ovog dijeljenja sa decimalnim brojevima, znači isti su rezultati. Ide zadatak kao najteži ovdje, kaže 3,2 podijeljeno sa 2,56. U dijeljeniku imamo jednu decimalu, a u djeliocu imamo 2 decimale. Sada je problem jer nemamo isti broj decimala u dijeljeniku i djeliocu. Kako ću ja postići da u dijeljeniku, znači ovdje mi fali još jedna decimala, znači da iza 3,2 dođe još jedna decimala, odnosno još jedna cifra. Pa to je ova nula nepostojeća koju možemo dodavati, znači u decimalnim brojevima kako želimo, to je u stvari 3,20. Odnosno ja dijelim 3,20 sa 2,56. I tek sada, kad sam ovo shvatio, mogu da izostavim zarez, odnosno da pišem 320 podijeljeno sa 256. Znači morao sam dodati ovu nulu. 320 podijeljeno sa 256 ide jednom, 1 puta 256 je 256, oduzimam, 10 minus 6 je 4, a 1, ovdje više neće biti 32, već 31 minus 25, a to je 6. I sada opet, kao malo prije, neće 64 biti ostatak, već ću spustiti opet tu nulu, pisati odmah zarez u rezultatu i 640 dijeliti sa 256. To će ići 2 puta, vidimo to ovako. Sad množimo, 2 puta 6 je 12, 2 a 1, zatim 2 puta 5 je 10 i onih 1 je 11, i 1 pamtim, i 2 puta 2 je 4 i onih 1 to je 5. Kada oduzmem, bit će 10 minus 2, 8, a 1, neće biti 64, već 63 minus 51, a 63 minus 51 bi bilo 12. I šta sada trebamo napraviti? Sad trebamo opet dodati nulu i podijeliti 1280 sa 256, a možemo da zaključimo, znači da će to ići, pa hajde možemo da probamo, znači na primjer 5 puta, vjerovatno će to biti tačno. Hajde da vidimo da li je petica ispravan odgovor. 5 puta 6 je 30, 0 pišem, a 3 pamtim, 5 puta 5 25 i ovih 3 28, 8 pišem, 2 pamtim i 5 puta 2 10 i ovih 2 12, znači dobro sam procijenio 1,25, što je i rezultat dijeljenja decimalnih brojeva. I evo riješeni su zadaci.